Dobar vam večer u Otvorenom. Kako će posjet zamjenika glavnog tajnika NATO-a utjecati na mišljenje saborskih zastupnika o sudjelovanju hrvatskih vojnika u misiji potpore u Ukrajini? Može li HDZ osigurati potrebnu dvotrećinsku većinu? Kakve su posljedice sudjelovanja ili nesudjelovanja Hrvatske u misiji? Naši gosti večera, saborski zastupnici, gospodin Nikola Mažar, HDZ. Dobro večer. Nezavisna zastupnica gospođa Marija Selak Raspudić. Dobro večer. Gospodin Dario Hrebak, HSLS. Dobro večer. I gospođa Anka Mrak-Taritaš, Glas. Lijepi pozdrav, dobro večer. Dobro večer, dobrodošli još jednom u Otvoreno. Gospodine Hrebak, krenimo od vas, obzirom da ste vi suorganizator današnjega posjeta kao voditelj izaslanstva Sabora u Parlamentarnoj skupštini NATO-a. Sabora je oporba je većim dijelom zapravo odlučila preskočiti današnji razgovor sa gospodinom Borisom Rugeom. SDP se primjerice zahvalio i na pozivu u večerašnju emisiju. Je li onda taj posjet zapravo imao uspjeha? Ne bih se baš složio s vama da je oporba u punom smislu riječi oporba zaobišla tu sjednicu, s obzirom da je ispada da je samo SDP kao najveća oporbena stranka bojkotirala ovu sjednicu, što mi je iznimno žao. Jer smatram da je SDP jedna vrlo ozbiljna politička stranka u Hrvatskoj koja je važan sudionik hrvatske političke scene i to nije sigurno dobro da se na ovakvim temama SDP ne izjašnjava javno. Mogli su doći kao i svi drugi kolege zastupnici. Evo i ovdje kolegica Raspudić koja je došla. Mi se nismo složili oko nekih stvari, ali to ne znači da kolegica nije postavljala tamo dobra pitanja i neovisno što se nismo složili, recimo primjerice Mostovci su došli, Možemo je došao, dakle, kolegice i kolege iz stranke Možemo. Tako da, neovisno što smo, znači, nije ovo cijela misija NSAT-u i cijela problematika ove misije NSAT-u, nije to stvar SDP-a, HDZ-a, HSLS-a, Mosta i tako dalje, nego je to strateški položaj Hrvatske. Jako važno pitanje i slagali se mi oko tog pitanja ili ne, mislim da je jako važno da smo danas došli saslušati drugog čovjeka NATO-a. Dakle, to nije nikakav trgovački putnik, to nije namjesnik kao što je to predsjednik izjavio, vrlo ozbiljan čovjek, iskusni diplomata, drugi čovjek NATO-a. Došao nam je praktički pomoći da raščistimo te dvojbe koje imamo. Kao što sam rekao, ne moramo mi svi dijeliti isto mišljenje, ali najlošije je da baratamo lošim informacijama i poluinformacijama. Ja sam danas izuzetno zadovoljan načinom na koji se vodila rasprava. Pohvalio sam i kolege iz oporbe, ali i iz vladajućih redova, jer bilo pitanja koja su god postavljena, dobila su svoj odgovor. Mnoge smo stvari raščistili, mnoge su stvari izišle na vidjelo i mislim da i oporbeni zastupnici koji su bili danas na odboru, a i vladajući, su dobili jako puno informacije, mogli su biti zadovoljni. I ta rasprava mene je onako iznenadila, jer takvu raspravu ne viđam na sjednicama odbora ili na plenarnim sjednicama Hrvatskog sabora. Volio bih da više takvih rasprava bude u Hrvatskom saboru kad se razgovara racionalno, razumno, bazirano na činjenicama. Onda iz toga možemo nešto konkretno za našu državu i dobiti. A ovako, prepucavanjima, svađama, prepirkama, to nema nikakvog smisla. Ali danas, ključna rečenica za završetak, gospodin Ruge je danas jasno rekao da Hrvatska ima svoj suverenitet i da Hrvatska ograničava, i u toj odluci piše da Hrvatska samo ograničava kako na koji način će njezini ta dva časnika, odnosno 5 u 3 godine, kako će oni i u kojem obujmu će biti sudionici misije NSAT-u. To je ključno teza koja demantira i predsjednika i demantira neke članove oporbe, jer jednostavno nije točno, nije istina da će Hrvati Hvala, ići ratovati Hrvatska za sada. Gospođa Mrak-Taritaš, vi ste odlučili za običi današnju sjednicu. Da, mi smo zašto? Odlučili za običi današnju sjednicu odbora, misleći i apsolutno sigurni to da imamo sasvim dovoljno informacija. Mi smo bili spremni o tome glasati i prošli petak i nismo imali nikakvih dilema što i kako. Ono što su vladajući napravili, oni su od cijele ove misije napravili sapunicu. I ta sapunica mora imati i uvode neke nove likove da bi bila zanimljiva. Tako da je i danas ova sjednica odbora bilo uvođenje nekih novih likova da bi bila zanimljiva, ali zanimljivo je što je rekao predsjednik sabora kad se je pitalo kad će se glasati, kad se steknu uvjeti. Dakle, to vam je ono sa ne znamo kad je kraj, a kraj vladajući će reći sad
sad je bilo dosta epizoda, dosta smo to sve zajedno razvukli. Jer ono što moramo biti svjesni činjenica, to je da se to pretvorilo u predizbornu kampanju predsjedničku i neke druge stvari, a ne ono što treba biti. Dakle, i kad je poslana cijela materijal u Sabor, je odmah i premijer poslao poruku i rekao je da samo ovaj bedaci ili već kako nas je nazvao tupave šuše će misliti drugačije. Dakle, već od samog starta je to išlo u smjeru kojem nije trebalo ići. Dakle, vi kad pošaljete nekakav materijal i ako želite neki dogovor, imate dva smjera. Jedan smjer da odmah okarakterizirate neke druge da su tupavi, da ne razumiju, da zato što misle drugačije od vas, ili da kaže ok, ajdemo sjedi za stol i razgovarati. U tom jednom pristojnom sjedanju za stol i razgovarati je potrošeno točno 0 minuta ili 0 sekundi. Gospodine Mažar, je li je moglo drugačije? Treba vam 101 zastupnik u Saboru. Pa sigurno i svakako da je moglo drugačije da se predsjednik Republike držao onoga što je napravio u Washingtonu. Dakle, gdje je došao na summit NATO-a, gdje je podržao deklaraciju vezano za ovu misiju i što kolegica Mrak-Taritaš je rekla, ali krivo, dakle, nisu vladajući stvorili ovu sapunicu, stvorio je predsjednik Republike povratkom iz Washingtona u Hrvatsku i kada je nakon dopisa Ministarstva obrane rekao ne, ovo nećemo potpisati, ali ono što je indikativno je upravo ovo što ste i vi rekli na početku, dakle SDP koji ne samo da je bojkotirao dolazak drugog čovjeka NATO-a, ne samo da je rekao da će on tu doći nama držati tutorstvo, ne samo da su odbili i dolazak u vašu emisiju i sve, nego danas ono što sa sigurnošću možemo reći da je predsjednik Republike Zoran Milanović cijelo vrijeme lagao hrvatsku javnost i SDP zajedno sa njim. Kad se sjetimo početaka, kad se sjetimo da će hrvatski vojnici ići u Ukrajinu, da je ovo ratna misija, da ovime NATO postaje zaračena strana i tako dalje, danas, kada su činjenice isplivale na površinu i istina, SDP-a nema nigdje. Sakrili se, ne idu u javnost, ne idu u medije i smiju se građanima. Ono što je ključno i dobro i bitno, kao što je kolega Hrebak rekao, svi oni kojima je stalo do sigurnosti hrvatskih građana, svi oni koji su htjeli dobiti potpunu informaciju od drugog čovjeka NATO-a, to su priliku danas iskoristili i mogli su postaviti pitanje i u konačnici reći i svoj stav, bez obzira da li se slažu ili ne. I mislim da je jako dobro da nakon današnjega dana hrvatska javnost je ipak dobila onu informaciju za koju smo se mi borili, a to je istinita priča vezano za ovu misiju i vezano za sigurnost naših časnika. Pogledam samo vrlo kratku izjavu danas iz Sabora. To neće postati strana u sukobu, niti će pružati logističku potporu izvan teritorija zemalja članica NATO-a. Međutim, ograničeni broj časnika može privremeno posjetiti Ukrajinu. Nije neophodno da to budu baš hrvatski časnici. U svakom slučaju, vi kao zemlja imate opciju da jasno kažete kako ne smiju biti poslani u Ukrajinu. Gospođo Selak Raspudić, vi ste bili danas na sjednici odbora, postavljali ste i pitanja. Je li vas zamjenik glavnog tajnika uvjerio da je ovo nešto za što trebate dignuti ruku? Prije svega moram reći da mi je doista neugodno pred hrvatskim građanima jer smo ih previše opteretili ovom temom i vrijeme je da je konačno privedemo kraju. Što se svega ostaloga tiče, čini mi se bitnim naglasiti kako je izgledala današnja rasprava na odboru. To je bio jedan oblik samoponižavanja. Naime, i pripadnici vladajućih i pripadnici oporbe, ne svi, ali dobar dio su se ponašali kao da je došao jedan inozemni tata kojim ćemo mi onda međusobno tužakati bilo našeg predsjednika vlade, bilo našeg predsjednika države, pa će on tu, sa legitimitetom kojeg uopće nema, jer nije tu zato ni došao, procijeniti tko je u pravu, a tko je u krivu oko naših domaćih političkih sukoba. Mi smo suveren u ovoj zemlji i trebamo se početi tako i ponašati. Nemamo inozemnog mamu i tatu koji će razrješavati naše unutarnje političke teme i sukobe i na tom tragu to je doista bilo samo ponižavajuće. Mislim da bi se to ozbiljna institucija kao Hrvatski sabor više ne bi smjela dozvoliti. Dakle, vrlo jednostavno, ja imam vrlo razvijen odnos prema ovoj temi i prema tome što je predsjednik Republike činio i kako je u njoj postupao. Isto tako bila sam i kritički nastrojena prema predsjedniku vlade. Međutim, nikad si ne bih dozvoljala kao saborska zastupnica, da u nekakvom inozemnom kontekstu
prozivam i tužakam svoga predsjednika države ili svoga predsjednika vlade. Dakle, mislim da je to izašlo iz okvira i da je bilo jako štetno za ugled Republike Hrvatske, jer zaključak koji bih ja imala nakon ove sjednice da sam gospodin Ruge, bilo bi ovi Hrvati su među sobom posvađani. Pa što je njima? Zašto se oni meni tu tužakaju? Kakva je to uopće zemlja koja ne može imati ozbiljan i jedinstven vanjsko-politički stav. Tako da u tom kontekstu... Zar nije ljevica i desnica posvađana? Pa kao mala djeca, kao da je došao veliki tata. Došao veliki tata i mi njemu tužakamo svog predsjednika vlade. Znate, on je nama napravio ovo, onda s druge strane dolazimo, znate, naš predsjednik države vam je napravio ovo. Što bi sad taj čovjek trebao reći? On je kriv, on je kriv. Čovjek nas buljeno gleda i oprostite, samo ponavlja, ja s ovim nemam veze. Ja nisam tu da razriješavam vaše političke nedoumice. Mi smo tu postupili izrazito nezrelo i smatram da je to štetilo ugledu Republike Hrvatske. Što se svega ostalog tiče, vrijeme je da se doista uozbiljimo i da ovoj temi pristupimo državnički. Ovo nije nešto što se može svesti na sukob između Andreja Plenkovića i Zorana Milanovića, niti me zanima tko ga je započeo i tko kojem taboru pripada. Jedino što je bitno je interes Republike Hrvatske i na tom tragu treba ovome i odlučiti. Kako ćemo onda ovo riješiti, gospodine Hrvatske? Gledajte, ja se slažem s kolegicom Raspudić da se doista treba pristupiti državnički ovom problemu. Mi smo sad, taj dio mi se kod nje ne sviđa, mi smo praktički čovjeka u tjedan dana prekrstili od običnog namjesnika i trgovačkog putnika, sad već vidimo da je postao inozemni tata koji je došao nama nešto docirati. Gospodin Ruge je vrlo iskusan diplomata. Nisam to rekla. Vrlo iskusan diplomata, vrlo iskusan čovjek i da, on je drugi čovjek NATO. I on je došao danas k nama, posvetio nam je vrijeme. Zašto? Pa zato što je vidio da danas je jasno rekao od 32 zemlje članice NATO-a, 28 zemalja članica NATO-a nema problema i već su prošli svoje interne procedure i podržat će misiju ENSAT-u. Hrvatska i Mađarska tu još imaju probleme i gle, zamislite, Australija, Novi Zeland nisu članovi NATO-a, članice NATO-a, ali isto tako će se pridružiti ENSAT-u i nemaju nikakav problem sa tim. S druge strane, gospodin je prvo 3 puta jasno naglasio, ja vama nisam došao ovdje docirat, i druga stvar, vi imate pravo na svoje vlastite suverene političke odluke. I tu se slažem s kolegicom Raspudić da sad trebamo ići državnički pristupiti ovoj temi, gledati to kao strateški interes Hrvatske i najvažnije, mi smo 1% Europske unije, danas nam je drugi čovjek NATO-a, pazite, 28 zemalja nema nikakvih problema. On je danas došao potrošiti vrijeme na koga? Na nekog koji je 1% Europske unije. Ali Hrvatska treba NATO-u, ali budimo mi realni, NATO još više treba Hrvatsku. Dakle, Hrvatsko je jako važan NATO da bismo bili sigurni, da bismo bili dio najvećeg obrambenog saveza na kugli zemaljskoj i ono što je najvažnije, svi gledaju prvenstveno NATO kroz neke vojne akcije. Ne, baš suprotno. NATO je obrambeni savez, sigurnosni savez, ali prvenstveno politički savez najozbiljnijih zemalja na svijetu, s tim da morate znati da demokratske zemlje na kugli zemaljskoj čine manjinu. Tako da je jako važno biti dio ovog saveza zbog Hrvatske, zbog sigurnosti i zbog svega onoga što smo stoljećima tražili. Tražili smo slobodu, neovisnost, to smo dobili, a NATO nam je garancija da će to tako biti u budućnosti. Gospođa Mrak-Taritaš, kako se pokazala Hrvatska? Ja bih rekla da ajdemo mi stvari možda pojednostaviti i jasno definirati. Dakle, od 150, nas ima 150 u Saboru, ja mislim da niko od nas nije rusofil i ne treba dobiti tu etiketu rusofila kao što tako olako se nabacujemo. To je prva stvar. Druga stvar, nema tu nikakvih ni tema ni dilema da mi i dalje mislimo i trebamo biti članica NATO-a. I ja sam nebrojeni broj puta rekla, i to ću ponoviti u vašoj emisiji, neusporedivo je bolje biti u društvu dobrih i uspješnih nego ne, i to je put Hrvatske. Hrvatska treba biti jedna ozbiljna zemlja. Ako želimo da nas ozbiljno shvaće, onda mi trebamo biti unutar ozbiljni. Ali ovo je priča koja je krenula loše i kad krene loše, ona ne može dobro završiti. Ja pitam da je danas, da sutra, kažem, u Sabor idemo glasati. Ko se je predomislio zbog dolaska drugog čovjeka NATO-a od onih koji će glasati? Nitko. Dakle, ono što, zato sam i rekla, da je glasanje u petak,
da je glasanje sutra, mi se nismo predomislili. Ali ulaz, kad vi uđete krivo u priču, dakle, kad već šaljete u Sabor i kažete, ja se, dakle, predsjednik vlade kaže, ja se sa predsjednikom države ne želim razgovarati, ja se s njim uopće ne želim razgovarati, ni koji je dan danas, a kamoli bilo što drugo, evo u Saboru, Sabor nek odluči 2/3 i pritom, ni najmanji napor nije uložen u to da kaže, ajdemo ljudi sjesti za stol, pa ajdemo se razgovarati. Ajdemo se razgovarati s klubovima, ajdemo se razgovarati, ne znam, sa pojedinim političkim opcijama, nego odmah stavite etiketu kakav je tko. Prema tome, SDP je donesao svoju odluku. Ja ne mislim da ovo je emisija u kojoj trebamo raspravljati o SDP-u ili drugom, ali trebamo raspravljati, dakle, mi smo doveli jednog čovjeka u Hrvatsku koji je profesionalno odradio svoj posao. Rekao je, djeco, igrajte se, ja se s vama igrat neću, samo kad me nešto pitate šta je formalno, ja ću vam na to odgovoriti. To smo danas napravili. Njegovi odgovori nisu izazvali bilo ko da se predomisli, ali napor da se sjedne, da vidi što je tu dobro, što je loše, nije uložen ni najmanji. Gospodine Mažar, kako ćete doći do tog svojeg jednog zastupnika? Je li sada poprilično jasno da neće biti te dvotrećinska većina? Pa gledajte, zastupnici sada imaju puno jasniju i puno čišću sliku. Meni je žao ako neki poput kolegice Mrak-Taritaš govore da njima ovo ništa danas ne znači ili da je drugi čovjek NATO-a došao i rekao igrajte se djeco. Ja znam da kolegica danas nije bila sa nama na odboru, ali on to nije rekao. On je prije svega rekao ono što je bilo ključno za hrvatsku javnost, da Republika Hrvatska ovime ne šalje svoje časnike u Ukrajinu, da NATO ovom misijom ne postaje zaraćena strana i da je ovo jedinstvena saveznička pomoć Ukrajini koja je žrtva ruske agresije. Spominjali su se tu i zločini i sve ono što ukrajinski narod sada proživljava dok mi ovdje u finom, toplom studiju pričamo o dječjim igricama. S druge strane, što kolegica Mrak-Taritaš sada govori, ja bih rekao, o nekim taštinama, da li je neko s nekim pričao ili ne. Pa, gospođo Taritaš, mi smo kao hrvatski zastupnici izabrani da donosimo odluke. Apsolutno. I ovo nije odluka da li se nekom sviđa Plenković, predsjednik države, Hajdaš Dončić ili neko drugi. Ovo je dalekosežna odluka gdje ćemo mi kao Republika Hrvatska pokazati da li stojimo uz Ukrajinu, uz ukrajinski narod kao žrtvu, da li stojimo uz NATO savez, da li stojimo uz svoje saveznike, da li stojimo uz zapadni svijet, da li stojimo uz Europsku uniju ili ćemo napraviti ono što Rusija želi. Pa pogledajte današnje portale Rusije što pišu o Zoranu Milanoviću, pogledajte sve što pišu zadnjih mjeseci i što je i danas drugi čovjek NATO rekao. Kome je u interesu stvarati kaos? Rusiji. Kome je u interesu da sve članice NATO-a ne podupru ovo? Rusiji. I onda koliko god vama smeta rusofili, onaj ko neće podržati ovo se svrstava na stranu onoga što Rusija želi. To je činjenica. Sljedeći put kad me neko nazove rusofili, ja ću ga tužiti. Iako se s tim ne bavim i ne želim se baviti. Ali, ajdemo da poštivamo samo Ustav. Kad bi premijer i predsjednik poštivali Ustav, onda mi o ovom ne bi raspravljali u Saboru, nego bi se vanjsku politiku zajedno sukreirali. A oni ne mogu zajedno sukreirati ni koji je danas dan, a kamoli vanjsku politiku. I to jasno treba reći. Ali mi ovdje ne glasamo radi njih dvojice, nego glasamo radi Europe, NATO-a i Ukrajine. Ma mi uopće ne bi, ne bi došlo u Sabor i ne bi se glasalo. Ne bi glasali o ničem. Ako je vama lakše ovo imati na svojoj duši kao objašnjenje, svaka vam čast. Ja to neću imati lakše na svojoj duši. Ovo će biti upisano u povijesti Ukrajine. Ali zanima me jedna druga stvar. Odgovor koji, recimo, nismo dobili. Danas je pitano šta je sa padom drona na Zagreb i odgovor je bio da vlada sve o tome zna. Pa bi bilo zgodno da se i o tome zna i da je to još jedna tema. Hoćemo dobiti odgovor na to pitanje, gospodine Mažar. Ali kolegica Mrak-Taritaš je mogla doći i postaviti to pitanje ako je to toliko muči, ali odgovor je... To bilo je kao ja, mi smo voljeli znati što se dogodilo. Odgovor na to rekao, dakle, da su određeni podaci klasificirani, da ih on ne može izreći u javnosti, ali da Ministarstvo obrane raspolaže sa podacima i da se stvari oko toga znaju što se tiče same istrage. I meni je žalosno
da sada, evo, kolegica Mrak Taritaš se vadi na odnos predsjednika i premijera kako bi sebi olakšala dušu što neće biti uz ukrajinski narod. Gospođa Sela Krasović, gospođa Mrak Taritaš, da vam gospođa... Samo da kažem tu rečenicu, nemam ja teme olakšati ili ne olakšati dušu. Ja svaki put glasam točno po savjesti i prije toga i argumentiram što i kako ću glasati, tako ću učiniti i ovaj put. Gospođa Sela Krasović, što ako Hrvatska odluči da neće poslati te svoje časnike u misiju? Ma trebamo biti realni, trebamo malo doista stati na loptu. Ne ovisi svijet o nama i neće svijet propasti niti stati glasali mi za ili glasali protiv. I to je izrazito važno za naglasiti jer ovakvom retorikom gdje mi ovu odluku činimo vanjsko-političkim pitanjem života ili smrti i jasnim svrstavanjem na jednu stranu, može nam se isti taj rezultat obiti o glavu kao bumerang ako dođe do toga da se ovo ne izglasa. Ako ćemo mi to neizglasavanje, čini se da HDZ trenutno nije skupio tu potrebnu većinu, karakterizirati kao odustajanje od zapadnog svijeta i pristajanje uz Rusiju, to će nas daleko više vanjsko-politički koštati nego da smo ovo u miru potiho odradili. Pa čak i ako nije bilo mogućnosti te većine, da se politički mudrije na vrijeme uopće odustalo od glasanja. Jer ono što Hrvatskoj ne treba, a ovdje u pitanju Hrvatska, je da se mi međusobno prebrojavamo. I da ispravim tu kolegu Hrebaka, dakle ovdje nije pitanje toga da je nama gospodin Ruge docirao, nego je potpuno obrnuta situacija. Mnogi su saborski zastupnici, i to je ono što je mene najviše frapiralo u ovoj situaciji, doveli sebe u poziciju vazala, da oni traže inozemnog suca i da od njega pokušavaju iskamčiti odgovor tko je kriv i tko je gori u našem unutarnjem političkom sukobu. I de facto da tužakaju svog predsjednika države koji ima legitimitet ili svoga predsjednika vlade kojim su legitimitet dali građani Republike Hrvatske. Mi sami sebi činimo najvešu vanjsku političku štetu. I tu treba stati na loptu, uozbiljiti se, ovo izglasati i nastaviti dalje. Gospodine Hrebak, koji je znači značaj i težina ove odluke? Veliki. Dakle, ne u smislu, tu se čak slažem s kolegicom Raspudić, nije to sad pitanje života i smrti, nego je to pitanje časti, ponosa i nelicemjerstva. Dakle, danas prva rečenica gospodina Ruge je bila, kada pogledam neke ukrajinske gradove, sjetim se Vukovara. Dakle, toliko dugo diplomat. Mislim da sam s tim sve rekao. Kolo sreće se okreće. Jednom će doći možda i na nas. Možda ćemo mi ponovno ovisiti o tome da neki tamo u nekoj europskoj zemlji kaže da li trebamo Hrvatskoj pomoći ili ne. Pa ja, znate šta, ne bi se mi šteli mešati u to. Dakle, mi smo zaboravili što se događalo ovdje prije 30 godina. Vrlo brzo zaboravljam. Što se tiče ovog dijela, kažete, mi smo koga nekoga tužakali to. Pa nisam ja stavio riječi u usta predsjednika države. Pa nisam ja silio ili bilo tko od nas ovdje u studiju predsjednika države da kaže za drugog čovjeka NATO-a da je to trgovački putnik. Pa mislite da i oni ne čitaju hrvatske medije? Da su oni tek danas shvatili u biti koliko mi smo tu podijeljeni? Pa ljudi moji, pa dobivaju i oni vjerojatno neka izvješća, vjerojatno prate hrvatske medije. Pa ne, mislim, nisu mi oni ispadamo, ti da nam presuđuju. Mi dakle, ispadamo, samo malo, nisu nam naši mama pa i tata. Pa onda se ne smijemo tako ni ponašati. Pa mi se ni te ponašamo tako, mi se ponašamo vrlo neozbiljno. I sad je ovaj vaše izlaganje uopće nije državnički. S jedne strane kažete trebamo državnički, a onda s druge strane spominjete neku mamu, tatu i tako dalje. Ako ćemo državnici, ako hoćete postati predsjednica, pa onda pokažete vjerodostojnost. Onda recite zašto ćete glasati ili zašto nećete glasati. Dakle, ovo nema veze, ponavljam, sa HDZ-om, SDP-om, HSLS-om, gospođom Mrak Taritaš ili sa gospođom Marijom Selak Raspudić. Ovo ima veze sa nadstranačkom temom. Dakle, nacionalni pristup. Kako Hrvatska gleda na agresiju Rusije na Ukrajinu. Jesmo li mi zemlja Europske unije koja štiti temeljne, mi liberali, temeljne ljudske vrednote, temelj, slobodu medija, demokraciju. Opet ponavljam, na kugli zemaljskoj više imate diktatura i autoritarnih režima nego što imate demokracija. Demokracija je vrlo krhka, ali najbolje što čovjek izmislio, najbolji politički sustav. I mi sad imamo priliku, ne kroz vojne, kroz puške, oružje, naoružanje, mi imamo priliku pomoći Ukrajini u obuci, u savjetima. To je misija koja se održava u Wiesbadenu. Ali u čemu je problem? Ako pomažemo Ukrajini, pa pomaže
pomaže i ne znam, Sjeverna Koreja Rusiji. U čemu je problem? Dok... Pazite, gospođo Mrak-Taritaš, ajmo se držati ponovno činjenice. Niste danas bili na tom odboru. Na tom odboru smo vrlo kvalitetno raspravljali. Ponavljam, čak i oporbeni zastupnici, vrlo kvalitetno smo raspravljali i čovjek nam je dao vrlo jasne odgovore. Nema dilema i dvojbe nakon tih odgovora. Vrijeme nam ide, gospodine Hrebak, hvala vam za sada. Gospođo Mrak-Taritaš, kako ćemo onda dalje sad iz ove situacije? Je li ova nadstranačka priča ipak postala poprilično stranačka? To se je pretvorilo apsolutno u stranačku priču, pretvorilo se u predizbornu kampanju koja nam je tu predsjedničkih izbora, jer da se je htjelo drugačije, u startu bi se drugačije postupilo. Kad se materijal odlučio poslati u Hrvatski sabor, onda nije se oslanjanje materijala u Hrvatski sabor odmah označilo oporbu kao, ne znam, baba rogu koji ništa ne razumije ili već sve što se je koristilo za to, nego je trebalo reći, odnosno, onda bi se poslalo u Hrvatski sabor i reklo razgovarat ćemo, sjećemo, razgovarati i vidjeti sve dalje. Dakle, od starta nije bila ideja, to je Ukrajina najmanje važna. Dakle, mi tu cijelo vrijeme govorimo o Ukrajini. To je zemlja koja pati, zemlja kojoj trebamo pomoć, mi smo patili i na sve moguće načine pomagati. Ali ova cijela priča o EnSatu nije priča o pomoći Ukrajine. Ova cijela priča o EnSatu se zapravo pretvorila unutar stranačku priču sukob dva brežuljka. I što nije dobro, što za Hrvatsku nije dobro, gledaju nas vani. Oni od nas očekuju nekakvu pristojnu vanjsku politiku koju mi pristojnu vanjsku politiku nemamo. Pa mi nemamo u 70% ambasada imenovane ambasadore, što su onakve nekakve elementarne stvari. Ja se loše osjećam, bez obzira na to sve zajedno, kad nam se smiju zato što smo loši i zato što ne radimo dobro svoj posao. Imamo svega nekoliko minuta do kraja emisije. Gospođa Selak Raspudić, pa gospodin Mažar, idemo polako prema nekom rješenju. Imamo li rješenja za ovu priču? Za početak, prema građanima Republike Hrvatske, prema kojima moramo biti odgovorni, mislim da potpuno pogrešno pristupamo u ovoj temi. Moramo biti iskreni. Ne možete od ljudi očekivati koji nemaju riješene egzistencijalne probleme da budu solidarni s Ukrajinom ili s bilo kojom drugom zemljom. Nije ovdje pitanje toga da ih emocionalno ucjenjujete spominjući Domovinski rat i uspoređujući nešto što je njima sveto i neusporedivo sa bilo čime drugime. Prema ljudima treba biti iskreni i reći da ovdje nije pitanje toga da očekujete od njih emociju, nego je pitanje činjenice da smo mi dio nekih saveza i da imamo neke obveze i da na tragu toga trebamo promotriti koju ćemo ovdje odluku donijeti da dugoročno Hrvatska vanjsko-politički gledano bude najsigurnija. Znači, smatram da je to pravi pristup u ovoj temi. A mi je pod hitno trebamo zaključiti zbog dobrobiti naših građana i nastaviti dalje i svako će od nas nositi političke posljedice za onu odluku koju donese. Kako ćete vi glasati, jel znate već? Mi ćemo se naći unutar kluba. Ja sam zatražila odgovor na još jedno pitanje koje nije do kraja razjašnjeno niti na ovoj sjednici, a to je pitanje klasificirane, odnosno deklasificirane informacije, toga što tamo točno stoji i tko je to klasificirao i deklasificirao, odnosno da li ona uopće u tom obliku postoji. Čekam taj odgovor, ali neovisno o tome, ovoj temi nisam pristupala populistički. Kritizirala sam izrazito predsjednika Republike koju je izvukao iz šešira, tražio da se na njoj svrstamo zato da bi na njoj politički profitirao zbog predsjedničkih izbora. Ovo je ozbiljno pitanje, pitanje odgovornog postupanja, ali nemojmo doista ljude ovdje emocionalno ucjenjivati. U krajnjoj liniji sad već prelazimo u maltretiranje sa ovom temom i mislim da proizvodimo kontraefekt ne samo prema ovoj temi, nego i prema onoj solidarnosti prema Ukrajini koju smo mogli i osjetiti. Mi ćemo se naći kao klub u svjetlu svih ovih odgovora do sada prikupljenih i očekivanju ovoga koje još treba stići i onda donijeti odluku i za nju snositi političke posljedice. Točka, idemo dalje, vratimo se na sve ostale. Gospodine Mažar, koji su sada sljedeći potezi vladajuće većine? Pa moram samo prvo reći što kolegica Mrak-Taritaš bezuspješno je pokušala relativizirati ovu priču. Dakle, predsjednik Republike se vratio iz Washingtona, rekao neću dati suglasnost, ide na sabor, dvotrećinska većina potrebna, mi sazivamo odbor za obranu, tada predsjednik Republike zabranjuje načelniku glavnog stožera Hrvatske vojske da dođe na odbor za obranu, da kaže podatke zastupnicima, zabranjuje jednom, zabranjuje drugi put. Danas je treći put zabranjeno načelniku glavnog stožera da dođe, iako je on po svojoj funkciji član vojnog odbora NATO-a.
Dakle, tu vidimo tko je politizirao cijelu priču od početka i tko nije dopuštao da hrvatska javnost i hrvatski zastupnici, kao i oni iz oporbe koji su htjeli dodatne informacije, dobiju istinu. Iz toga razloga HDZ je sve ovo do danas radio, da se dođe do istine od ljudi koji nisu politički vezani, nego od stručnih, profesionalnih ljudi koji brinu o sigurnosti i Europe i Hrvatske. Sljedeći koraci su da prije svega evo, javnost nakon svih ovih podataka, informacije koja ima, može donijeti svoju odluku, a na zastupnicima je da, kao što je i danas jedan novinar u članku napisao, pokažu da li će biti sitne duše ili će dorasti težini i veličini povjesnoga zadatka i trenutka. Što kažete na sitne duše, gospodine, što je taj problem, jel? A kad ste pitali za rješenje problema je na predsjedničkim izborima. Gospodine Hrebak, kratko. Ja ću samo jednu rečenicu. Dakle, vrlo je jednostavno. Hrvatska, NATO treba Hrvatsku, ali Hrvatska još više treba NATO. Imamo li datum za glasanje u Saboru? Zar niste rekli obrnuto? Dakle, kolega Hrebak. Hrvatska treba daleko više NATO nego što NATO treba Hrvatska. Ja mislim da su se stekli uvjeti za glasat i treba, ili ako nismo u stanju sjesti i razgovarati, a očito nismo, jer smo se kopali u rovovima, onda treba sjesti i glasati. Vrijeme je da Hrvatska konačno provodiše. Ja se samo nadam da će ovakva rasprava kakva je danas bila na odborima, da će i u buduće biti u Hrvatskom saboru. Vjerujte mi, puno bolja će biti parlamentarna ali demokracija. Ali dio oporbe ima zabranjen pristup odboru, izgleda. Bilo bi jako dobro da znamo kad je kraj sapunice. Ta sapunica ne koristi nikom. Dame i gospodo, hvala vam što ste bili gosti Otvorenog večeras. Hvala vam lijepo. Hvala i vama, dragi gledatelji, što ste bili uz nas. Naravno, temu i dalje pratimo u informativnom programu Hrvatske radio televizije. Želim vam ugodnu večer, ono što slijedi, naravno, je Dnevnik 3. Laku noć.